Poštovani gledatelji, srdačan vam pozdrav na početku još jedne emisije U svjetlu vjere. Hvaljen Isus i Marija. I ovog puta donosimo vam izvještaje s nekih od događaja koja smo popratili. Slušamo osobno svjedočanstvo u rubrici Živo kamenje crkve. Preporučamo dobru duhovnu glazbu i najavljujemo događaje koji nas očekuju u ožujku. Ostanite s nama i pogledajte prije svega kratki pregled današnje emisije. Susret članova Odbora za mlade Hrvatske biskupske konferencije. Stepinčevo u Varaždinskoj katedrali. Ciklus biblijskih tribina u Varaždinskoj biskupiji. Sportski susreti mladih Varaždinske biskupije. Korizmeni susret zborovođa i crkvenih glazbenika. Najavljujemo. Prva nedjelja u ožujku u Ludbregu. Križni put mladih Varaždinske biskupije. Hodam u Ludbreg, hodočasnički dan mladih. Prijave za nacionalni susret Hrvatske katoličke mladeži u Gospiću. Josipovo na Varaždinskoj Banfici. Korizmeni susret klanjatelja trajnog euharistijskog klanjanja. Vazmeno trodnevlje. Glazbene minute. Duhovni kutak. Živo kamenje crkve. Zdenka Podhraški Relja. Svi trebaju mlade. Ne samo da su oni budućnost, oni su sadašnjost i bez njih život staje. To su riječi monsinjora Tomislava Rogića na susretu povjerenika za mlade održanom u Ludbregu. Zašto je važno da se povjerenici susreću? Što crkva mladima može i treba ponuditi? Te kako teku pripreme za nacionalni susret Hrvatske katoličke mladeži? Doznajte u našem prvom prilogu. Članovi Odbora za mlade Hrvatske biskupske konferencije i Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine, predvođeni monsinjorom Tomislavom Rogićem, predsjednikom odbora i šibenskog biskupa, okupili su se na susret i sjednicu koje su održali u pastoralnom centru Varaždinske biskupije u Ludbregu od ponedjeljka 5. do srijede 7. veljače ove godine. Monsinjor Rogić tom nam je prilikom rekao da su ovakvi susreti dragocjeni radi organizacija različitih susreta mladih, jer ima mnogo toga što se događa kako na svjetskoj, međunarodnoj, ali i nacionalnoj razini i na razini Hrvatske biskupske konferencije i one Bosne i Hercegovine, ali ovakvi susreti su dragocjeni i radi prijateljstva koje njeguju. Međusobno druženje, razmjena ideja, iskustava, kako se u kojoj biskupi radi, to nam je sve itekako dragocjeno. A onda evo, to je, da tako kažem, klub koji se mijenja. Svaki par godina su novi povjerenici i onda su potrebna i nova uigravanja i nova upoznavanja. Velečasni Josip Tomljanović, povjerenik za mlade Gospićko-senjske biskupije, je pak rekao kako su im ovakvi susreti važni da bi zajednički promišljali što mogu učiniti za mlade u vlastitim biskupijama. Svakako da je velik izazov danas raditi u pastoralu mladih. Mladi su potrebni Boga, mladi su potrebni vjere, a mi smo ti koji evo smo pozvani da ih oduševimo za Krista, da ih uvedemo u crkvu, da se oni osjećaju u crkvi dobrodošli, da mogu naći svoje mjesto u crkvi. Prvog dana susreta članovi odbora za mlade sudjelovali su u misnom slavlju koje je preslavio biskup domaćin monsinjor Bože Radoš. Također sudionicima je predstavljena Varaždinska biskupija i njen pastoral mladih. U utorak 6. veljače, drugog dana susreta, održana je sjednica odbora na kojoj se razgovaralo o nadolazećem susretu Hrvatske katoličke mladeži u Gospiću, završnici katoličke malonogometne lige te pripremi inicijalnog dokumenta sa zadaćama i obvezama povjerenika za mlade. U poslijepodnevnim satima za sudionike je bio organiziran izlet, obilazak Varaždina, a dan je zaključen svetom misom. Posljednjeg dana susreta u srijedu 7. veljače misu je predslavio monsinjor Rogić, a u radnom dijelu izneseni su zaključci susreta te evaluacija. A zašto su nam povjerenici važni u svakoj biskupiji da ih imamo? Pa oni su ti koji prenose ove stvari u svoju matičnu biskupiju, iz matičnih biskupija donose svoja iskustva i međusobno se obogaćujemo i to je jedna mreža koordinacije rada s mladima. Što se tiče samog susreta Hrvatske katoličke mladeži 4. svibnja u Gospiću, velečasni Tomljanović rekao nam je da pripreme dobro teku. Evo, sad smo se baš onako dobro zalaufali, ide sve svojim tokom, redom, ne kasnimo u ničem. Evo i nadamo se da će biti uistinu jedan lijep susret u Lici, u srcu Like, u gradu Gospiću. Evo, zašto je važno da se mladi okupljaju na nacionalnim susretima? To je jedinstvena prilika da zajedno i slave Krista i evangeliziraju, da se rađaju nova prijateljstva, nove ljubavi i nekako
svake te dvije godine u kojima imamo susret, upoznajemo i našu domovinu, ali nekako i taj naglasak na zajedništvo koje je možda izostalo u ovom vremenu korona krize, svakako jedna ljepota tih susreta. Zašto crkva treba mlade? Ma svi trebaju mlade. Bez mladih, oni su nekako, da li Papa Franjo ili Papa Benedikt, još nisam siguran, ne samo kaže da su oni budućnost, oni su sadašnjost. Oni su sadašnjost i bez njih život staje, jer jednostavno nema ni prošlost. Prošlost nam ne vrijedi bez te budućnosti i sadašnjosti koju oni predstavljaju. I oni nose taj žar i vjere i života i mi im u tome želimo pomoći. A crkva mladima može ponuditi prije svega susret s Isusom Kristom. Da njega upoznaju, da njega zavole i da onda s njim grade sadašnjost i budućnost. Varaždinska biskupija imala je dvije proslave na Stepinčevo. Slavlje svog drugog nebeskog zaštitnika, blaženog Alojzija Stepinca, te slavlje 25. obljetnice biskupskog ređenja monsinjora Josipa Mrzljaka. O blagdanu blaženog Alojzija Stepinca, drugog zaštitnika Varaždinske biskupije, u zajedništvu s varaždinskim biskupom Božom Radošem te svećenicima iz biskupije, svečano euharistijsko slavlje predslavio je umirovljeni biskup Josip Mrzljak, koji je tom prigodom proslavio i 25. obljetnicu svoga biskupskog ređenja. Svećenici Varaždinske biskupije su se prije misnoga slavlja okupili na zajednički mjesečni susret. Na početku susreta pozdrave je uputio biskupski vikar za kler Varaždinske biskupije prečasni Anđelko Košćak, koji je nakon molitve večernje najavio i predavača umirovljenog dugogodišnjeg župnika iz Lepoglave, monsinjora Andriju Kišičeka. Tko je Alojzije Stepinac? Upitao je na početku homilije biskup Mrzljak. Kakvo pitanje, reći ćete. Pa to je naš blaženik, nadamo se uskoro i svetac. No, ako to pitanje postavimo u našoj javnosti, mogli bismo dobiti različite odgovore. Govorio je o Stepincu kao čovjeku koji je za mnoge kontroverzan, prijeporan. Izrazio je zadovoljstvo kako je istina o blaženiku ipak glasnija. To ima toliko već crkva koje su posvećene blaženom Alojziju, kapela, slika, kipova. To je samo znak da se istina o njemu itekako sada širi i da tu istinu ne može ništa zaustaviti, ali ipak je taj jedan napor, ono što evo Karina Kuharić kaže, istina ide napred. Evo i mi završimo s tim riječima, neka i dalje ta istina o blaženom Alojziju ide napred, a on neka nam bude zagovornik. Na kraju mise u ime svih svećenika, redovnika, bogoslova i vjernika čestitku biskupu Mrzljaku o 25. obljetnici biskupskog ređenja te zahvalu za sve dobro koje je učinio u biskupiji uputio je varaždinski biskup Bože Radoš, želeći mu dobro zdravlje, nastavak dobre suradnje te trajnu molitvenu podršku. Tom prilikom uručio mu je i dar, biskupski štap. Mi smo ovdje da vam čestitamo, da vas potaknemo i stavimo u ruke Božje. Neka vas znate vaši zaštitnici, blaženi Alojzije Stepinac, blažena Djevica Marija i neka vam Boga dobro sta. Prijeku, evanđelsku riječ, srce pastira koje će i dalje po našoj biskupi i šire navještati živjeti. U vremenu korizme Varaždinska biskupija organizira ciklus biblijskih tribina o nedjeljnim korizmenim evanđeljima. O čemu se radi, pogledajte u idućem prilogu, a pred nama su još tri tribine svakog ponedjeljka u 19.30. Pridružite se i uživo. Prvog korizmenog ponedjeljka započeo je ciklus biblijskih tribina o nedjeljnim korizmenim evanđeljima. Prvo predavanje u Centru za mlade Varaždinske biskupije održala je doktorica znanosti i sestra Silvana Fužinato, profesorica biblijske teologije na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Đakovu i članica družbe sestara Presvetog srca Isusova. Tema njezinog izlaganja bila je preobražena nemoć prema evanđelju druge korizmene nedjelje. Dakle, u korizmi se pripremamo za proslavu Isusova uskrsnuća i kao što znamo glavna je tema Isusova muka i smrt
i preobraženje nam može pomoći u toj pripremi, jer kao što znamo iz Evanđelja po Marku, učenici su imali poteškoća na putu nasljedovanja Mesije raspetoga. Nakon trostrukog navještaja svoje muke i smrti, učenici ne razumiju i ne prihvaćaju nasljedovanje Mesije raspetoga i zapravo na tom putu prema Jeruzalemu, prema mjestu svoje muke i smrti, Isus se preobrazio pred svojim učenicima, dajući im zapravo interpretacijski ključ onoga što će se s njim dogoditi. Tako da nam je događaj preobraženja velika pomoć i u ovoj korizmi u kojoj se pripremamo i u kojoj razmišljamo i o svojim osobnim križnim putevima, da zapravo križ nije prokletstvo, nije tama, nije kraj, nije smrt, nego da pokušamo u svjetlu Isusova preobraženja otkriti Božju nazočnost i snagu Isusove i Božje uspostave ponovnog kraljevstva. Prva korizmena tribina pobudila je veliki interes vjernika, a tražio se i stolac više. Dojmovi iz predavanja sestre Fužinato nisu se krili. Pa evo, baš sam ugodno iznenađen sa predavanjem. Dirljivo, bogato, proživljeno, sa iskustvom i sa emocijama i jednostavno baš sam uživao. Bilo mi lijepo i posebno ovo pitanje za kraj, kao šlak ili šećer na kraju, za jedno osobno razmatranje kako zapravo ja živim svoju preobrazbu, kako se ja nosim sa svojim križevima, kako to djeluje na mene. Evo, na neki način rekao bi da je sestra pogodila sve ono kaj svaki od nas nosi kao iskustvo vjere, ono kaj nam je potrebno za život. I ja sam zahvalan. Upravo brdo preobraženja je bilo nešto što je ostavilo veliki dojam na mene i skoro najviše, osim što je Betlehem mjesto Isusovog rođenja, Isusov grob je nešto van konkurencije. Ali brdo preobraženja mi je baš bilo, posebni dojam mi je ostavilo, upravo tamo sam osjetila blizinu, upravo blizinu Isusa. Kako je bio sa tim svojim učenicima, Mojsije, Ilija, i to je meni bilo strašno dojmljivo. Ako ste propustili prve dvije korizmene tribine, bez brige, tri su još pred nama. Božju riječ će nam razlomiti naši gosti, hrvatski bibličari, pa evo pozivam sve dragi gledatelje da dođu i da nam se pridruže kako bi se što bolje pripremili za nadolazeći Uskrs. Ponedjeljkom u korizmi, Centar za mlade Varaždinske biskupije u 19.30. Dobrodošli. Među brojnim aktivnostima Ureda za pastoral mladih naših hrvatskih biskupija posljednjih godina sve više prostora zauzima i sport. Tako je i u Varaždinskoj biskupiji. A zašto je dobro da i sport nađe mjesto u pastoralnim aktivnostima mladih, doznajemo u idućim minutama. Uredi za pastoral mladih svake biskupije, pa tako i Varaždinske, obiluju različitim aktivnostima tokom čitave godine, koji su uvijek prilika za povezati zajednice mladih iz župa, produbiti zajedništvo među mladima iz različitih župa, potaknuti razmjenu aktivnosti i iskustava među njima, te naravno navještati radosnu vijest Evanđelja. Među tim brojnim aktivnostima posljednjih godina sve više prostora zauzima i sport. Evo, Ured za pastoral mladih Varaždinske biskupije u ponudi ima krizmaničke turnire iz nogometa i odbojke i katoličku malu nogometnu ligu za dečke od 18 do 30 godina starosti. Što vi prepoznajete, zašto su takve ponude važne? Pa prije svega učimo mlade baš kroz taj sport, da crkva nije samo zajednica koja ide u crkvu na misu, nego se upravo i ovdje na terenu može jako dobro navještati Evanđelje. A da je tome tako, svjedoči nam dugogodišnji sudionik katoličke malonogometne lige, a sada i krizmeničkih nogometnih turnira, vjeroučitelj i nogometni sudac Saša Špoljarić. Prije nekih 15 godina pokretanjem katoličke malonogometne lige zaključili smo da je potrebno da sport bude dio općenito nekakvih i crkvenih organizacija i samih ureda za pastoral mladih, jer u sportu se mladi okupljaju. Crkva također je zajednica koja okuplja mlade. Pa tu smo našli nekakvi idealni spoj da kroz vjeru, sport na neki način približimo mlade
Bogu i našim zajednicama župnim, pa tako se ti mladi okupljaju u župnim zajednicama, igraju nogomet, a samim time sudjeluju i na misnim slavljima, uče se slavit, navijati i sve ostalo. Također, za sudjelovanje u katoličkim sportskim aktivnostima potrebno je naučiti i neka dodatna pravila. Jako pazimo na fair play igru, na te akumulirane prekršaje, nema povlačenja, natezanja jednih drugih i naravno pazimo na psovke. Lake psovke žuti karton, a one teže crveni karton. Da li ima razlike između ovog ovakvog katoličkog malonogometnog nekog turnira ili, evo, rekli su mi da treniraš za Slaven? Pa ima neke razlike, ali dok igram nogomet, bitno da ga igram. Bitno je da igram, da dobro odigram. I danas je od sebe. Ljepše je igrati nogomet bez psovki i bez falova. Danas smo ovdje na turniru gdje su prisutni krizmanici. Je li to nešto što ih onda zadrži da ne odu nakon krizme? Pa mi se nadamo i vjerujemo da će to zajedništvo s nogometnih terena ih održati u nekakvoj župnoj zajednici gdje će zajedno u sportskim usipjesima sudjelovati na župnim blagdanima, misnim slavljima i tako dalje. U svakom slučaju, krizmanici koji su sudjelovali na ovom turniru imali su priliku uvidjeti da crkva nije samo neka ozbiljna zajednica vjernika okupljena u crkvi na misi, nego je crkva zajednica vjernika koji se znaju i igrati i radovati. Poručio je to sudionicima ovog turnira i predstojnik Ureda za mlade Varaždinske biskupije velečasni Marko Domiter prilikom proglašenja pobjednika i dodjele odličja na završetku krizmaničke malonogometne lige. Osim toga, pozvao ih je i da se i dalje uključuju i u sportske aktivnosti Biskupijskog ureda za mlade, za sad u katoličku malonogometnu ligu o kojoj se sve informacije nalaze na njihovim mrežnim stranicama. 50-ak zborovođa i crkvenih glazbenika Varaždinske biskupije sudjelovalo je na korizmenom susretu održanom 24. veljače u Varaždinu. Više o tome u prilogu koji slijedi. Liturgijska mjera i forma glazbe bila je tema korizmenog susreta zborovođa i crkvenih glazbenika Varaždinske biskupije održane u subotu 24. veljače u Varaždinu. 50-ak sudionika na početku susreta najprije je pozdravio maestro Višeslav Jaklin. Kao povjerenik Ureda za crkvenu glazbu Varaždinske biskupije, poželio je da u ovom korizmenom razdoblju kvalitetan predavač održi predavanje te posvijesti važnost liturgijskih događaja i liturgijskih tekstova. Kako bismo onda prema tome mogli promisliti o što kvalitetnijem izboru glazbe i jednostavno obogatiti život crkvene zajednice u kojoj djelujemo. Uslijedilo je izlaganje koje je na temu liturgijska mjera i forma glazbe održao liturgičar Milan Dančuo. Današnje predavanje je bilo zamišljeno, dakle, da se polaznici, svi koji su došli danas ovdje, upoznaju malo sa korizvenim vremenom i velikim tjednom, odnosno sa liturgijom, jer da bi uopće mogli govoriti o glazbi, oblikovanju, dakle, liturgijske slavlje po tom smislu glazbe, treba najprije upoznati ono što je liturgija, obredne, dinamika, razumjeti što je, dakle, što se slavlja, pojedini dijelovi, da bi onda mogli primijeniti ta znanja za oblikovanje slavlja. Velečasni Danču o sudionicima je predstavio značenje korizmenog vremena, pojedine elemente, teološke naglaske, kako se obredno i povijesno razvijala korizma, da bi danas mogli razumjeti dinamiku korizmenog vremena. Posebno se dotaknuo i pojedinih elemenata vazmenog trodnevlja. Koje, evo, nadam se da će isto tako današnjim gostima ovdje pomoći u svojim zajednicama da onda mogu i vazmeno trodnevlje ove godine oblikovati, polazići upravo od liturgije, od obreda, od dinamike, da onda mogu isto tako i glazbeno voditi računa o tome i pomoći vjernicima na kraju da stvarno glazbeno dožive ta slavlja na pravi način. Da su ovakvi susreti uistinu važni, te da se na njima uvijek može naučiti nešto novo, potvrdili su nam i sami sudionici. Julijana Kočila, orguljašica, je više od 40 godina. Da, dolazim uvijek i uvijek sam dolazila i uvijek naučim nešto novo i uvijek kad dođem mislim si, Isuse Bože, pa ja zapravo ništa ne znam, opet moram nešto učiti. Ali dobro, to je naša svakodnevnica i zapravo uvijek se nešto sa svakim novim predavanjem takvim, uvijek čovjek nešto nauči. I korisno, jako korisno, i daj Bože da ima toga što više. Mislav Lucić također ističe veliku važnost ovakvih susreta kako bi se kao crkveni glazbenici usavršavali na tome području. Povjerena nam je velika odgovornost, što mnogi ljudi zapravo ne shvaćaju na taj način, jer kao što je i velečasni Dančo bio naznačio, često se crkvena glazba doživljava samo kao popratni dekor na misiji, a ne kao njen sastavni dio.
Crkveni glazbenik trebao bi biti prilično upućen i obrazovan i u liturgiji i u pitanjima glazbe, liturgike i crkvenih propisa, nastavlja Lucić, kako bi na odgovarajući i adekvatan način približili to otajstvo liturgije i otajstvo Euharistije puku, koji bi morao sudjelovati zajedno sa svima. Tako da zapravo posao crkvenog glazbenika je toliko složeniji i upravo ovakvi formatski susreti omogućuju da eto iz usta čovjeka koji se tim bavi cijeli život, da čujemo neke savjete, ideje, da nam ukaže na možebitne neke naše propuste, a opet ako ima nekih nejasnoća da možemo pitati i tražiti savjet kako neke stvari poboljšati u svom radu i na korist čitave zajednice. Maestro Jaklin najavio je predstojeće događaje i prijedloge za daljnje povezivanje i što bolju suradnju svih zborovođa i crkvenih glazbenika s područja biskupije. Želja mu je da se okupljaju minimalno 2 puta godišnje u korizmi te adventu, ali da se ostvare i susreti u spomendan Svete Cecilije, njihove zaštitnice. Ja razmišljam da Ured za crkvenu glazbu treba okupiti kvalitetne suradnike koji će ga zajednički nositi. I zahvalna sam dragom Bogu da već imam veliku pomoć i podršku. Evo istaknut ću gospodina Mislava Lucića, Vedrana Lesara, Luku Šopara i druge aktivne kvalitetne laike koje su u svojim župama zaista nosioci i desne ruke svojim župnicima. Na kraju sudionicima su podijeljeni primjeri glazbe u obredima Velikog tjedna i Vazmenog trodnevlja kao i potvrde o sudjelovanju na ovoj korizmenoj duhovnoj obnovi. Završila je zajedničkim euharistijskim slavljem u Varaždinskoj katedrali koje je predslavio varaždinski biskup Bože Radoš. U današnjim glazbenim minutama predstavljamo vam duhovno glazbeno stvaralaštvo katoličke evangelizacijske skupine Duhovni kutak. Ej, ja i ti smo premlade da bi sad imali klinica, tako da dobro si napela, nemoj se nervirati, ajde. Biće sve okej, za par dana se ovoga nešli sjećat. Čujemo se, pusa, bok. Duhovni kutak katolička je evangelizacijska skupina koja njeguje karizmu meditativne iscjeljujuće glazbe i meditativne molitve za unutarnje iscjeljenje pred presvetim oltarskim sakramentom. Duhovni kutak izrastao je u jednoj zagrebačkoj srednjoj školi i do danas bazu duhovnog kutka čine ti nekad učenici, a danas odrasli obiteljski ljudi. Utemeljitelj i voditelj duhovnog kutka je Stjepan Arnuš, a duhovnik velečasni Marinko Miličević. Boli me što nitko ne vidi me, što me svi zaobilaze. Arnuš nam govori kako nikad nije ni pomislio da će pisati pjesme, a još manje da će izdati toliko albuma. Duhovni kutak je naime do sad izdao 5 nosača zvuka, od kojih je posljednji dvostruki. Evo krenut ću od prvog albuma, Tebi koji me zoveš, i ono što mi je, kad sam razmišljao o tom albumu, palo na pamet je već jedna stvar koja je davno zaboravljena i u mojoj glavi, ali stoji u albumu kao moto, a ona glasi: evo činim nešto novo, već nastaje, zar ne opažate? I ono što bih ja htio reći slušateljima, da je to tako važno, da Bog čini nešto novo. I da kroz ove pjesme možete dopustiti Bogu da učini nešto novo u vašem životu i da to treba opažati. Evo, neka vam slušanje ovih pjesama s prvog albuma doista donese ta dva blagoslova. A moj neki favorit s ovog albuma je recimo pjesma Utješi me,
koja pjeva o ljudskoj odbačenosti, o ranama kad mislimo da nas eto nitko ne vidi. I za mene je lijepi masterpiece, predivna pjesma. Gospodine, molim te dođi, jer ja trebam te, sakri me i utješi me. Ući ću u tvoj hram, to je naš drugi album. I ovdje ono što je meni interesantno je što ući ću u tvoj hram je malo dvoznačno, može biti u smislu da mi možemo ući u Božji hram, to je crkva, i tamo pronaći svoj život, tamo se okrijepiti i doista ovoga nahraniti tijelom i krvlju Kristovom u Božjem hramu. S druge strane, ući ću u tvoj hram možemo shvatiti kao da Bog ulazi u nas, u naše tijelo, u naše srce, i tu prebiva, jer mi smo isto na neki način hram Duha Svetoga. I to se nekako treba događati simultano. Evo, kad razmišljam o pjesmama na ovom albumu Ući ću u tvoj hram, nekako meni osobno srcu najviše prirasla pjesma Moju tugu odnosi. U toj pjesmi se zapravo radi o tome da u susretu s raspetim Kristom možemo primijetiti, kako kaže stih, da je moja tuga na njemu. On ju odnosi, on ju uzima. Koliko god ona bila velika. I tako zapravo svaka pjesma, ja bih rekao, jedna mala tabletica Duha Svetoga koja će moći pomoći svakome da primi unutarnje ozdravljenje i oslobođenje u svom srcu. Album Otvoreno nebo, to je naš treći album koji evo dovodi čovjeka u susret sa živim Bogom po pjesmama. Predstavila bi ga po jednoj od pjesama u njemu koja se zove Mlinovi. Ta pjesma govori o tome kako čovjek kad otvori svoje srce Bogu, kad mu dopusti da on uđe u njegovu poteškoću i ranu, ta rana može iscijeliti i onda Bog tu čini svoje čudo i izvodi čovjeka da dalje služi drugome. Glas kojeg niti jedan vjetar neće oboriti. Ako se, na primjer, osoba bori sa samoćom ili sa osjećajem ne vrijedim ništa, tu Bog govori ono što je istina o tebi i govoriti da će te On izvesti, da te On ljubi, da si njegov. I da kad ja dođem kod njega, neće on sad ostaviti i reći, a super, iselio sam te, idi sad, ča. Nego će on sad reći, ja ću te samljeti. Ja ću te samljeti. Kao što je bio na neki način samljeven gospodin Isus. I ti ćeš sada postati kruh. I ti ćeš biti kruh koji će se lomiti za druge. I to je na neki način zapravo to otvoreno nebo koje živi kroz čovjeka. Koje dopušta da ga Bog susretne u njegovoj svakodnevnici. Mlinovi moje ljubavi. Naš četvrti album, Slavim rane i krv Jaganjca Božjeg. To je akustični album gdje su pjesme snimane u crkvama. I evo, predstavila bi ga isto jednom pjesmom, Janje nevino, koja evo je, pošto sad ulazimo u korizmu, jedna jako lijepa pjesma po kojoj evo čovjek se može jednostavno lakše upustiti u meditaciju pred raspetim Kristom, može dopustiti mu da evo uđe u njegovu tamu i da ga
onda iz te tame izvede van i da ga oslobodi. Dođi, dođi. Peti album Jači si od tame, po meni možda je najbolji album koji smo napravili kad se sabere ovoga i duhovnost i tehnička izvedba. A kad gledam isto neku pjesmu koju bi preporučio, opet bi se zadržao na pjesmi O kikljubom ti kupil. Meni osobno jedna od najljepših pjesama na albumu, kao i pjesma Zima odlazi. To su zapravo pjesme koje isto govore o muško-ženskim odnosima, o ljubavi i kako Bog zapravo tu muško-žensku ljubav želi izliječiti do kraja. Ne želi da niko ostane sam. I to je ono što bi ja volio da naši ljudi znaju, da je ta muško-ženska ljubav Božji dar, blagoslovljena. I da je Bog želi liječiti i da ju uvijek liječi. Pjesme govore bolje nego što je mogu ispričati. Eda, CD ima i mali molitvenik za one koji žele moliti. A to je dobro, dobro je moliti. Ja bi s našeg albuma Jače se od tame još izdvojila jednu pjesmu. Zove se Vrba bez listja, predivna pjesma koja govori o tome kako se Boga može susresti i u najvećim bolima, pa i u bolima zbog spontanog pobačaja. O toj temi se baš i ne priča puno, ali evo, mislim da nažalost puno žena i muževi i žene prolaze kroz tu veliku bol. I evo, ta pjesma govori kako je muž, gledajući svoju ženu koja se nosila sa tom boli s Gospodinom, pogledavajući na križ i u molitvi, on naučio voljeti Boga, to jest naučio je da Boga treba voljeti i kad je hladno i kad je toplo, odnosno kad je teško u životu i kad je lijepo. I evo, konkretno bih izvela tu pjesmu jer stvarno je iscjeljujuća i evo, pomaže da se u toj konkretnoj situaciji susretne Gospodin. Zebe me v srcu, gledim ju, tak je tožna, kak vrba bez listja, na križ pogleda, pak se stiha nasmeje, a dete nam je hmerlo. Kak Boga treba voleti i
Nakratko odlazimo i do Koprivnice, gdje nam u rubrici Živo kamenje crkve Zdenka Podhraški Relja svjedoči kako ju je to osvojila Božja riječ. Zdenka, dobro nam došli u rubriku Živo kamenje crkve. Hvaljen Isus i Marija. Hvaljen Isus i Marija, hvala što ste me pozvali. Za početak, kao i uvijek, molimo naše goste da nam se ukratko predstave i da nam kažu kako je krenuo taj hod s Gospodinom. Pa moj hod s Gospodinom je zapravo krenuo od mog rođenja. Mogla bi reći zapravo začeća, kad me je Gospodin oblikovao i darovao mojim roditeljima. Odrasla sam u Križevcima, u velikoj obitelji, imam još dvije sestre i brata. I naša mama nas je uvijek svake nedjelje vodila na misu. Tu su bili još i njezini roditelji koji su uvijek bili uz nju. I mi smo svi zajedno, kao jedna velika obitelj, uvijek išli zajedno. Tako da mogu reći da je to stvarno krenulo od moje mladosti i zapravo kroz cijeli moj život me nekako ta Božja ruka vodila na neki način, a na nekim mojim raskršima su i došli neki ljudi ili časne sestre, svećenici koji su me nekako na pravo mjestu, pravo vrijeme zapravo još više pogurnuli u Božje ruke. A što vas je to ohrabrilo da budete evo, aktivni kamen, živi kamen crkve aktivna u župi? Pa prije nekakvih 20 godina sam zapravo imala jednu malo tešku situaciju u svojoj obitelji koja me zapravo na neki način potaknula da vjerojatno trebam još nešto napraviti, možda potražiti više Božje pomoći, Božje milosti. I nekako sam tražila, tad je već bio internet aktualan, blago ili zrno, jer veli tamo gdje ti je blago, onda će ti biti i srce. I naišla sam na dopisnu teologiju. I tamo sam upoznala prekrasne ljude, prekrasne profesore koji su me zapravo stvarno više usmjerili na čitanje Božje riječi, na evanđelje, na Sveto pismo, na Bibliju cjelokupnu i nekako su me više potaknuli da bi trebalo zapravo sudjelovati aktivno u svojoj crkvi, u svojoj župi. I sa profesorom Marijom Esertom koji je radio tada susrete, biblijske susrete od pokojnog fra Jerka Fučaka sam i aktivno sudjelovala u nekim tim susretima tu u našoj okolici. I onda sam vidjela i nekako sam pitala našeg župnika Tomislava da li on misli da bi trebalo to i kod nas u crkvi. I on je rekao, super, može. I tako smo zapravo krenuli. Sad je to prošlo dobrih možda više 10 godina. I nekako se to počelo razvijati na taj način kod nas u crkvi. I zapravo počelo je više malo intenzivnije sve zajedno živjeti. I ja sam počela više živjeti, aktivnije sudjelovati u svemu tome. A nekako i župna zajednica se malo na neki način duhovno počela rasti. Bar se meni čini. Dakle, aktivni ste kao čitačica u crkvi. To je negdje krenulo isto s tom dopisnom teologijom? Pa da. Sve je to zapravo nekako poticaj došao od tamo. Nekako i od profesora fra Marija Cifrka i od profesora Eserta i fra Bonaventure Dude i Darka Teperta. Svi su oni tamo zajedno. I nekako smo više aktivno bili, pa na koji način bi se ja mogla možda profilirati više kao aktivna u crkvi. S obzirom da me uvijek oduševljavala Božja riječ i Biblija, onda smo nekako, ja sam zapravo mislila da je, puno sam se preispitivala, moram priznati da jesam, i razgovarala sa župnikom. I onda smo nekako došli da možda treba voditelj liturgijski čitača, navjestitelja Božje riječi i da bi to bilo dobro zapravo da se osnuje kao jedna skupina unutar naše župne zajednice i tako smo zapravo onda krenuli. To je sad više od 10 godina i ja sam zapravo voditelj liturgijskih čitača i nekako jednomjesečno se mi okupljamo, imamo teme koje obrađujemo vezano uz znači, čitanja koja su kroz godine A, B ili C. Imamo jedno 20 aktivnih naših vjernika, laika koji sudjeluju, plus imamo vjeroučitelje koji aktivno sudjeluju isto sa svojim temama i doprinosi cijelom rastu zapravo naše skupine.
Možemo reći da je onda taj put, ta dopisna teologija zapravo bila neki okidač ili inicijator susreta s Božjom riječi koju sad imate na župi. Pa ja sam uvijek čitala Božju riječ, a ona mi je zapravo dopisna teologija na neki način potaknula da čitam i na jedan drugačiji malo način, da i produbim to svoje čitanje, jer Božju riječ možete čitati, ono, uzeti ko knjigu, a Božja riječ nije knjiga. Sveto pismo je Bogom nadahnuta knjiga i možete ju pročitati, ali ako je stavite na policu, vi će vas izaziva da ju uzmete nazad i da ponovo tražite nešto u njoj i svaki put ćete zapravo uvijek naći nešto novo što je važno za vas. I zato sam zapravo na taj način preko dopisne teologije upoznala zapravo tu cijelu ljepotu tog našeg pisma i počela sam intenzivno to čitati, proučavati i htjela sam zapravo i da moji župljani, s kojima sam si ja jako dobra i draga, svi su mi dragi, a pogotovo ovi koji su aktivni, da i oni shvate da je to jedna strašna veličina tog pisma koje mi trebamo kao kršćani sigurno upoznati, jer na taj način ćemo sigurno rasti u vjeri. Ako rastemo u vjeri, bit ćemo i bolji kršćani. Mislim, to je nekako povezano jedno s drugim i nekako možda je to bio, možda Božja providnost da mi da taj zadatak. Ne znam koliko sam uspjela i koliko uspijevam, ali nije ni važno. Važno je samo da se krene i da plodovi će sigurno doći nekad. Ne moraju biti u moje vrijeme kad ja želim. Bi bolje da nisu, što smo manji, ponizni, bit će bolje. Da. Kad već spominjemo taj susret s Božjom riječi, možda da nam kažete kako to izgleda konkretno na župi, kako se sastajete, kako se okupljate. Evo, prije godinu dana smo se počeli okupljati jednom mjesečno na susretu s Božjom riječi koju vodi časna Gabriela, župnik Tomislav i ja. I okupljaju se ljudi zapravo koji žele saznati malo više o Bibliji, o čitanju, o evanđelju. Znači, čita se evanđelje dana i to na principima lekcije divina, koja je isto fra Tepert jednom prilikom na našem biblijskom susretu bio inicijator i pokazano kako to izgleda. I ja sam se oduševila tim načinom rada za pročitanje Svetog pisma, to je zapravo božansko čitanje na neki način. I važno je ono što je bitno da čovjek kad čita taj dio teksta shvati što taj tekst u tom trenutku znači za njega i da promišlja na taj način i da onda uzme neku riječ ili rečenicu u tom tekstu koji će zapravo ga voditi i dalje kroz sljedećih dana u njegovom životu. Zato je to bitno, taj način, zato jer ima više načina čitanja Biblije. Znači, može se proučavati na različite načine, možemo ići na homilije, slušati nedjeljna čitanja, a ovo je baš onaj trenutak koji je vezan samo za tebe i koji tebi u tom trenutku te nekako Bog nadahnuje i kaže ti to trebaš pročitati, to trebaš dalje raditi. Koliko se onda zapravo vi hranite tom Božjom riječi, osim ovih aktivnosti i obaveza koje imate na župi, ali da li postoji oni neki trenuci da stvarno uzmete tu Božju riječ za sebe, za neki svoj gušt? Da, svakodnevno. Ja sam zapravo ljubitelj Božje riječi, stvarno jesam. I ono ujutro čim ustanem, volim si pročitati evanđelje dana i nekako razmišljanje. I kroz dan ako uspijem isto nekakav tekst ili psalam, uvijek si nešto ponavljam, to mi je više jednostavno nekakva hrana koju mogu da čovjek preživi neke stvari tokom dana na svom poslu, a na večer uvijek otiđem isto sa nekakvom ili knjigom teološkom ili sa nekim istom psalmom pročitanim na spavanje. Tako da mi je to svakodnevna hrana. To je svakodnevna hrana i mimo korizme? Da, i mimo korizme. Onda nam recite još za kraj. A što u korizmi? Evo, kako vi živite korizmu i što biste možda stavili na srce našim gledateljima iz svog nekakvog iskustva i svoje svjedočanstva? Pa ja bi zapravo nekako, znači, svećenik nam je svima u početku korizme rekao imamo 40 dana za obnovu. Znači, kad je stavio križ na naše čelo, rekao je obratite se, vjerujte evanđelju. I zapravo imamo ti 40 dana hoda da se svaki dan možemo obratiti, iz početka se obratiti, promišljati o svom odnosu s Bogom, promišljati o samim sebi, promišljati o tom gdje griješimo, na koji način griješimo, da li možemo nešto popraviti. I nekako ja uvijek mislim da treba krenuti od malih koraka i da treba male stvari raditi, a Bog će uvijek nadodati na to. To su male stvari. Pozdraviti nekog, odnasmiješiti se nekom, možda nekog s kim niste jako dugo popričali, nazvati ga telefonom, napisati možda neko pismo, otići nekoj staroj baki ili djedu u posjetu. Znači, to su sve male stvari
koje možemo sad raditi, ako ih već ne radimo kroz cijelu godinu, pa dajmo si bar te male zadatke, ono da ti to obavimo. Naravno, to je uvijek intenzivna molitva koja bi trebala možda u korizmi, ako ne inače, biti intenzivnija i ako može post. Sad post je ono, možda nekome težak, ali pa probajmo. Mislim, ako se ne proba, nećemo znati. Hvala vam puno, Zdenka. Hvala Isusi Marija, draga braćo i sestre. Bliže nam se prva nedjelja u ožujku, duhovna obnova koju će voditi velečasni Ivan Grbešić na temu Povedi me putem vječnim. Duhovna obnova započet će u 17 sati. Prvo će biti nagovor, zatim pobožnost križnog puta, sveta misa i euharistijsko klanjanje, a u sve to bit će i prigoda za sakrament svete ispovjedi. Srdečno vas pozivam, dobrodošli u Ludbreg, u svetište krvi Kristove, prve nedjelje u ožujku. Vidimo se. Otvorene su prijave za 24. križni put mladih Varaždinske biskupije. U subotu i nedjelju, 16. i 17. ožujka. Prijavi se što prije. Pozovi prijatelje kojima se ne da hodati i gitare koje se ne boje smočiti i zmazati. Možda nađeš ljubav svog života. Ili upoznaš pravu ljubav. Bog je ljubav, zato vićem sad, nek cijeli svijet čuje nas. Bog je ljubav, u tvom križu je pobjeda. Dragi mladi, i ove godine hodam u Ludbreg u subotu nakon Uskrsa 6. travnja. Krećem iz Koprivnice, Varaždina i Male Subotice. Prijave traju do 2. travnja. Za sve dodatne informacije posjetite naše društvene stranice Ureda za pastora mladih. Vidimo se! Hvaljen Isus i Marija. Dragi mladi, pozivam vas da se pridružite 12. susretu Hrvatske katoličke mladeži u Gospiću. Prijavite se što prije. Prijave traju do Uskrsa 31. ožujka. Također vas pozivam da se pridružite našim pripremnim susretima. Sljedeći takav biti će u subotu 9. ožujka u Čakovcu za Međimurski arhidžakonat, u Koprivnici za Podravski arhidžakonat i u Remetincu za Varaždinsko-Zagorski arhidžakonat. Nakon Velike devetnice od 9 srijeda u župi Svetog Josipa u Varaždinu slijedi i proslava blagdana Svetog Josipa 19. ožujka. Hodočasničku svetu misu u 11 sati preslavit će monsignor Bože Radoš, a večernju u 18.30 dominikanac fra Ivan Dominik Iličić. Pola sata prije ovih misa bit će i pobožnost Svetom Josipu te mogućnost za svetu ispovjed. Domaći župnik Leonardo Šardi preslavit će misu na Josipovo u 8 sati ujutro. Za klanjatelje trajnog euharistijskog klanjanja Varaždin bit će organiziran korizmeni susret u četvrtak 21. ožujka u Varaždinskoj katedrali s početkom u 17 sati. Tom prigodom katehezu će održati velečasni Tihomir Kosec na temu Muškarci i žene s Isusovog križnog puta. Euharistijsko slavlje preslavit će biskup Bože Radoš, a nakon svete mise uslijedit će euharistijsko klanjanje. Također u sklopu ovog susreta bit će prilike i za sakrament pomirenja. A na kraju mjeseca ožujka bit će i godišnja proslava Vazmenog tajstva. Sve informacije o liturgijskim slavljima i događajima u Varaždinskoj katedrali moći ćete pronaći na web portalu Varaždinske biskupije. Potičemo vas i da sudjelujete u obredima Vazmenog trodnevlja i u svojim vlastitim župama. Pogledajmo još i papinu molitvenu nakanu za mjesec ožujak. Papina, za nove mučenike. Molimo da oni koji u različitim krajevima svijeta izlažu svoj život za evanđelje, ražare crkvu svojom smjelošću i svojim misionarskim zanosom. Biskupska, plod korizmenog vremena. Da darom obraćena srca svojim djelima milosrđa donosimo korizmene plodove.
I ovime smo došli do kraja još jedne emisije U svjetlu vjere. Hvala vam na pozornosti i nemojmo zaboraviti da nam predstoji proslava najvećeg kršćanskog blagdana Uskrsa. Samom Uskrsu prethodi veliki sveti tjedan. Pokušajmo ga živjeti u miru, sabranosti i razmatranju onoga što je Krist prošao radi našega spasenja. Uvijek u svjetlu vjere i nade, koji svoj izvor imaju u uskrsnom jutru. Ponovno smo zajedno prve subote u travnju. Dotad, Boži vam blagoslov i doviđenja. Doviđenja.